One žive kako su nekoć žene 50-ih živjele. Ne rade, kuhaju, mijese kruh, čiste kuću, čuvaju djecu i udovoljavaju muževima u svim zahtjevima. Pokorno slušaju njihove želje, pa čak i kakvu frizuru imati i kako se odjenuti. One su trad wife ili tradicionalne žene, novi TikTok trend koji je zaludio svijet, a savjeta kako bi prava tradicionalna žena trebala izgledati i ponašati se ne nedostaje na TikToku. Number one rule as a trad wife. This is your duty as a wife. A man's home is his castle, so he should be treated as a king. He's working a stressful job, maybe working long hours, just so he can provide for you and the family. So he rightfully deserves peace. That being said, it's every wife's duty to appreciate her man and all his hard work. Show him how much you truly appreciate him, okay? He is your king and you are his queen. That is your duty. Treba li žena biti tradicionalna na način na koji se ovaj trend zalaže, pitali smo Splićane. Ne treba. Zašto to mislite? Zato što smo ravnopravni. Jeste li čuli za ovaj novi pojam trad wife? Znači, mjese kruh dočekuju svoga muža, pitaju ga kako će se obući, koliko će kosu skratiti. Što vi mislite o tome? Mislim da je to glupo. Nismo Saudijskoj Arabiji. Ma ne, pa u 21. stoljeću smo. Sve je ravnopravno. Što vi mislite o tom novom TikTok trendu? TikTok ne pravim, TikTok je po meni zaklupio jako puno mlade generacije i ne znam, mislim, uopće raspravljati o tome je iluzijalno. Kako bi žena idealna trebala biti po vašem? Po mom, pa žena koja ne treba biti skromna, koja zna reći kad je dosta, koja ima svoje ja, koja zna poštivati kompromis, tolerancija i voditi računa o sebi. Treba li žena biti tradicionalna, ne raditi, kuhati, spremati i udovoljavati mužu svemu? Niti slučajno. Skroz pogrešna konstrukcija. Treba bi sve suprotno od tog. Mislim, katastrofa. Ne znam, ono, totalno vraćanje u neko predhistorijsko doba, bez veze, totalno. Pa, ako njoj to odgovara, u redu je, ali ja, na primjer, ne bi na to pristala. Kakva bi idealna žena trebala biti? Mislim da nema idealnog. Da je svaka žena, da nije u redu stavljati nikoga, ni ženu, ni muškarca u kalupe, da je svatko vrijedan na svoj način. Žena bi trebala udovoljavati svom suprugu i biti tradicionalna i slijediti vrijednosti dragog gospodina Boga, što znači i poštivati supruga i raditi, biti vrijedna i suprug ženu da poštije. A treba li muškarac udovoljavati ženi i stati doma i čuvati djecu i bavi se svim poslovima, pa žena isto može zarađivati 3000 eura mjesečno. Jeste li čuli za taj novi trad wife trend na TikToku? Žive u 60-ima, mjese kruh, uređuju se posebno kad muž dolazi s posla. Što mislite o tome? Pa u jednu ruku mi je super to, jer žena uvijek treba biti uređena i sređena bez obzira da li imala muža ili ne. Treba isto tako brinuti za svoje mentalno zdravlje, znači da se bavi raznim hobijima kao što je kuhanje, pečenje i sve, ali da li to treba raditi za muža? Ne, to treba raditi za sebe. Ma kakvi treba da radi? Koji muž isto? Nema razlike. Jednakopravnost, je li tako? Jeste li vi čuli za TikTok trend gdje žive kao u 60-ima mjesec? Jesam, ali to je loše, vraćamo se nazad 50, 100 godina, 200. To nije dobro. Nije dobro, kako di će biti dobro, bogati? Takva lipota i mladost da nije u funkciji. Kakva je vaša idealna žena treba biti? Aha. Mislim, što treba raditi? Slično koji muškarac. Podjela poslova, kako kućni, tako i vi ostali. Nikakve razlike ne treba činiti između jednog i drugog. Ono što je malo teže je muški, što je malo lakše je ženski. I bitna je ljubav. Pa smatram da su vremena sada drukčija nego što su bila prije 100 godina. Znači, žena može biti sve što muškarac može ili zapravo sve što želi. Ne treba uopće biti i drukčija od muškarca. Jeste li čuli za onaj TikTok trad wife gdje se vraćaju u to starinsko doba, poslužuju muža, mjese, kruhove i ono svemu odlučuje? Ja nisam skočio na trend TikToka, nemam ga, ali
Što mislite o tom trendu? Pa, trendovi ono, dođu, prođu, ono, ne razumijem dosta njih, ovaj mi zvuči kao, pa ne znam, nešto neproblematičan ako se žena sama upušta u taj trend, ako neko ne prisiljava, zašto ne, sve to u zabavi. Kakva bi žena idealna trebala biti? Svoja, stvarno, eto, ne znam kako vam objektivno mogu reći, ono, ja mislim da bi svako treba biti onaka kakva je, kakva se osjeća najudobniji u svojoj koži i neka živi svoj život. Žena treba biti žena i svoja, eto, to kratko. I da, najbitnije je da smo svoji, bili tradicionalni ili ne.